Mi ćemo sada do našeg Gordana Čelića koji će nam reći što to točno sindikat biciklista želi kada govorimo o prenamjeni prometnih površina. Zvuči zanimljivo. Sjednite na bicikl ako možete, osobni kao recimo Aki u našoj pjesmi. Ne, na prave bicikle sad kad bude popuštanje mjera. Gordane, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Govorimo danas o biciklizmu. Evo u ovo doba korone u sindikatu biciklista su došli na jednu novu ideju, a sad ćemo provjeriti koliko će ona funkcionirati. Naime, s obzirom na to da je smanjen promet, da ima manje automobila u gradu, oni su pomislili da bi bilo dobro možda povećati broj biciklističkih staza, a kako i na koji način govori jutros Janko Večerina iz sindikata biciklista. Dobro jutro. Dobro jutro. Da čujemo vašu ideju odmah na početku. Naglasio bih da ideja nije naša. Mi smo jednostavno pratili kako se razvija situacija u drugim europskim gradovima, koji jednostavno također kao i Zagreb su veliki i moraju doskočiti mobilnosti ljudi tokom ovog vremena. Znači, ideja također ne radi se o gradnji novih biciklističkih staza, što je jedan malo dugoročni proces, nego prenamjeni nekih ulica poput ove desne trake u biciklistički i pješački koridor kako bi se omogućilo održavanje dovoljnog razmaka pješacima i biciklistima koje je trenutno na cesti puno više, a ceste su slobodne. Također, neki europski gradovi su tome doskočili ne kao privremenu mjeru, već na duže staze nakon korone, kada se predviđa manje korištenje javnog prijevoza, kako bi se izbjegao potpuni kolaps ako bi ljudi svi prešli na automobile. Evo ovdje smo na ovoj jednoj biciklističkoj stazi. Što bi se konkretno na ovom primjeru dalo napraviti? Evo, recimo, ovdje već jako puno biciklista koristi kolnik zbog rupa na ovoj biciklističkoj stazi koja nije dovršena. A kada se recimo ljudi vraćaju ovdje s Bundeka, ovaj stvarno nogostup može biti potpuno pretrpan ljudima, a još na to naletavaju biciklisti, opravdano jer se boje ovdje ograničenje 60 na sat. Nije svako dovoljno hrabar baš se voziti među automobilima. Tako da ograničenje brzine, što se također uvelo u brojnim europskim gradovima, kako bi se izbjeglo preopterećivanje bolnica također, jer trenutno nam ne treba ni jedan pacijent više nego što imamo, također može pomoći u smanjenju broja nesreća i poticanju biciklista da se spuste na kolnik i oslobode nogostup pješacima. S obzirom na to da mjere polako popuštaju, ima li ovo smisla? Upravo tako, neki gradovi poput Pariza to tek planiraju pojačati, znači već su sad uveli takozvane pop-up bicycle lanes, znači staze koje nisu sagrađene, već upravo kao što sam rekao, ovako bi se ovdje postavili čunjevi ili ne žuta traka tamo gdje je nema, ali tek planiraju provesti cijeli taj projekt u naredna 2 tjedna kada očekuju povratak života na staro i povećanje broja ljudi koji putuju na posao, a koji će izbjegavati javni prijevoz i da bi izbjegli taj prometni kolaps koji bi izazvalo milijuni ljudi u automobilu, jednostavno jedno toliko prostorno efikasnije vozilo kao bicikl su prepoznali kao rješenje. Evo i za sam kraj dajte jedan savjet svim biciklistima i onima koji tek planiraju sjesti na bicikl. Znači, nemojte se bojati, bicikl je jedno predivno prijevozno sredstvo, jako jeftino, uštedit ćete novaca, bit ćete zdravi i uljepšat ćete svim sugrađanima život. A bitnije od toga dao bi savjet vozačima trenutno na cestama da prilagode brzinu, da daju zakonski razmak od 1,5 metra biciklistima i da ih mirno prestignu bez trubljenja. Hvala vam puno na razgovoru, nadamo se da će se ova ideja provesti u djelo, a kao što je Janko jutros rekao, pazite svi, i biciklisti i pješaci i vozači automobila, opreza nikad dosta i ako možete naravno još uvijek ostanite doma.